Zapovjed je jednoznačna. Gospodar mu je naredio da počini atentat, napad u kojem će i ubojica poginuti. Vino pomiješano s drogom zapečatit će zapovjed. Izabrani u opijenom stanju provodi nekoliko dana kao u raju. To je najava i obećanje o mjestu u raju koje ga čeka nakon što počini ubojstvo. Tako to ide. Od uboda bodežom te tajne sekte poginuli su mnogi kraljevi i veziri. Užas i oduševljenje, istina i legenda, gotovo niti jedna druga skupina nije bila izložena tako različitim reakcijama poput ove. Terra X. Vjesnici smrti iz Alamuta. Tajni savez asasina. Strma stijena u planinskom području Persije, udaljenom od središta državne moći. Prije 1000 godina ovdje je bilo sjedište ubojite organizacije. Osnovao ju je Hasan ibn al-Sabah. Jedni su ga smatrali vizionarom i borcem za slobodu, a drugi nemilosrdnim ubojicom. Vrlo je precizno slao svoje vjesnike smrti. Strah od njega protezao se dalje od njegovih bodeža, čak i do Europe. Križari, koji su se od kraja 11. stoljeća borili za oslobođenje svetih područja, u današnjoj su u Siriji naišli na ozloglašene muškarce. Otamo su Europljani u domovinu donosili priče o tajnom islamskom ološu. To su riječi jednog kroničara. Nadbiskup Vilim Tirski u svojem dijelu Povijest križarskih država još podrobnije opisuje tu skupinu. U Siriji živi narod koji posjeduje 10 jakih utvrda. Sami biraju svog vladara i zovu ga Stari. Njegovi pristaše provode svaku zapovjed o ubojstvu, ne misleći na posljedice tog čina ili na bijeg. Naime, kad se Stari htio riješiti nekog kneza, samo je poslao nekog od svojih pristaša s bodežom. I Saraceni, kao i mi, nazivaju taj narod asasinima, ali podrijetlo tog imena nije nam poznato. Stari je navodno u svojoj utvrdi primio grofa Henrija de Champagnea i šokirao ga nevjerojatnim prizorom. Poslušnost do žrtvovanja života. Tako je glasio jedan od zakona toga saveza. To je samo jedna od legendi koje su istodobno izazivale i fascinaciju i užasavanje. Uskoro je vjernost asasina postala pravim motivom europskih trubadura, koji su se zaklinjali na vječnu ljubav svojim obožavanim damama. Ja sam pod vašom vlašću poput asasina kojima vlada njihov Stari. Kao što oni njemu postojano služe, tako i ja služim ljubavi u vječnoj vjernosti. No asasini nisu ušli u povijest kao vjesnici ljubavi, nego kao vjesnici smrti. Tako je rođen mit. Radosti raja kao nagrada za ubojstvo. To je navodno Stari obećavao svojim pristašama. Europski izvori kažu da ih je kao poticaj već za života vodio u raj. Je li gospodar mladića prvo drogirao? Je li ih tako držao u poslušnosti da izvode njegove naredbe? Dosad se o tome samo nagađalo. No sigurno je da su asasini pripadali Ismailitima, jednoj islamskoj sekti. U narodu su ih nazivali hašašini, oni koji jedu hašiš. Znanstvenici misle da je iz toga izvedena riječ asasini. The term in Arabic was originally applied
Taj se izraz u arapskom prvobitno odnosio na Ismailite. Križari su preuzeli taj pojam i zatim ga oblikovali već prema svome europskom jeziku kao Asisini, Asasini ili Hajsisini. Zatim su te varijante tako stigle u Europu kao riječ za tajnovitu orijentalnu sektu. Tek je poslije taj pojam dobio značenje koje još i danas ima u nekim europskim jezicima. Profesionalni ubojice. Kanabis, biljka iz koje se dobiva hašiš, doista je bio poznat na Orijentu u srednjem vijeku. Liječnici i ljekarnici upotrebljavali su različite droge, te ih propisivali ponajprije protiv depresije i probavnih smetnji. No pušače hašiša, koji su to činili radi užitka, vrlo religiozni muslimani smatrali su moralno propalima. Tako je naziv hašašin postao psovkom za otpadnike, društvene autsajdere i pristaše sekti. Križari za sve to nisu znali kad su vodili svoj vjerski rat na Orijentu. Asasini su za njih bili ljudi koji su se odali strašnom poroku i spektakularnim ubojstvima izazivali pozornost u čitavoj zemlji. Taj je tajni savez nastao dalje na istoku. Pobliže informacije daje redovnik Vilim Rubruški. On je 1253. godine na zapovjed francuskog kralja otputovao mongolskom Aga Khanu. Vladar ga je vrlo nepovjerljivo primio u dvorištu. Naime, čuo je kako su maskirani asasini stigli u njegovu zemlju kako bi ga ubili. Vilim je zapisao: njihova su domovina planine Muliheta, otpadnika. To su asasini. U proljeće 1090. godine, dobri 160 godina prije tog izvješća, Hasan ibn al-Sabah bio je na tajnom zadatku u Perziji. Nakon dugog boravka u Egiptu, vratio se u zemlju svojih predaka. 40-godišnjak je putovao inkognito. Morao je izbjegavati veće gradove i samo je rijetko dolazio u kontakt sa strancima. Jednoga mu je dana izviđač u Karavansaraju u blizini njegova rodnog grada Rea donio pismo. Vijesti nisu bile dobre. Sultanovi su mu ljudi bili za petama. Vladar je u Hasanu vidio opasnog agitatora i htio ga je uhititi. Nije se smio pojaviti u starome glavnom gradu, nedaleko od današnjeg Teherana. Stoga je odlučio otići 130 km dalje na sjeverozapad, u Kazvin. Ondje je bilo poznato odredište šiitskih hodočasnika. Današnja građevina potječe iz 16. stoljeća i već su je nekoliko puta obnavljali. U njezinoj se unutrašnjosti nalazi Huseinov grob. Sin 8. imama umro je 821. godine, kad je ovdje bio na proputovanju sa svojim ocem. Ljudi mole za ispunjenje želja. Hasan je znao da će u Kazvinu pronaći istomišljenike, no morao je biti oprezan. To nije uvijek bilo tako. Naime, nekoć je pripadao visokom društvu svoje zemlje. Poput većine šijita, i on je vjerovao u 12 imama koji potječu izravno od Muhameda. Napisao je: nikad mi nije palo na pamet da negdje drugdje potražim istinu. No, tada je postao Ismailit i stekao teološku naobrazbu. Od tada pripada šiitskoj manjini, koja se odvojila od 7. imama i koju stalno progone. Hasan je dakle morao djelovati u ilegali. Nakon godina provedenih u tuđini, u Perziji je želio pridobiti nove pristaše za ismailitsku vjeru. No zašto su tu zajednicu smatrali otpadnicima? Razlozi za to mogu se naći u povijesti islama.
Kad je Muhamed 632. godine završio svoj ovozemaljski život, nije ostavio nikakve jasne upute o svom nasljedniku. Tako su utjecajna arapska plemena prema svojoj tradiciji birala najboljeg iz svojih redova za kalifa, poslanikova zastupnika. No ubrzo nakon imenovanja 3 su prva odabranika bila ubijena. 656. na dužnost je stupio Ali, Muhamedov bratić Izet. Kao 4. kalif boravio je u Kufi, u današnjem Iraku. Nakon samo 5 godina i njega su pobunjenici ubili u mjesnoj džamiji. Šijiti, koji su bili uz Alija, od početka su tvrdili da je sam poslanik svom rođaku namijenio vodeći položaj. Stoga su zahtijevali da nakon Alijeve smrti samo izravni Muhamedovi nasljednici smiju biti duhovni predvodnici vjerske zajednice. Taj je sukob islam podijelio u 2 velike skupine, u sunite i šijite. Prvo je jedna sunitska dinastija preuzela vodstvo. No Alijev je sin Husein pod svaku cijenu htio vratiti kalifat pod šiitsko vodstvo. Njegov grob u Kerbali impozantan je spomenik jedne propale vizije. Naime, suniti su ubili Huseina u žestokoj borbi, zajedno s njegovih 70 pristaša. Od tada je javno objavljena žalost postala dijelom šiitskog identiteta, kao bolni izraz njihova nemilosrdnog ugnjetavanja, kao izraz sućuti zbog junačke smrti njihova vođa. Ne samo da šijiti nisu željeli priznati sunitsku vlast, već su proglasili vlastiti vjerski autoritet, imama. On je tumačio Kuran i donosio zakone. 12. imama većina je Alijevih pristaša dočekala kao spasitelja svijeta. No sa 7. se imamom Ismailom ta skupina odvojila, te do danas ima svoje imame. To su Ismailiti. 969. godine osnovali su Kairo, kao i novu dinastiju Fatimida. Prvi put nakon Alija, jedno je šiitsko pleme uspjelo u svoje ruke uzeti političku i vjersku vlast, te osnovati utjecajan kalifat. Njegovi su imami širili i ismailitsko učenje. Arhitektura, znanost i umjetnost ponovno su doživjeli slavu. No u 12. su stoljeću suniti opet preuzeli vlast. Ismailite čekaju teška vremena. U Londonu znanstvenici istražuju povijest te zajednice punu promjena. Podrobnim istraživanjima žele dokučiti zašto je ta skupina uvijek bila izopćena. Jedan od glavnih nesporazuma glede Ismailita općenito u sklopu islama jest shvaćanje da je njihovo tumačenje islama bilo subverzivno. No ovdje se radi o nesporazumu, jer su Ismailiti smatrali da je učenje Kurana, odnosno njegovo tumačenje, višedimenzionalan zadatak. Smatrali su da se Kuran ne smije shvaćati doslovno. To znači da je doslovno shvaćanje samo jedno shvaćanje, pri čemu u tom shvaćanju ima još mnogo razina. U Perziji Hasan ibn al-Sabah širi poslanikovo učenje, kao što su ga nekoć tumačili Ismailiti. Kao jedan od njihovih daja, duhovnih vođa, u proljeće 1090. obilazi sjeverne planinske krajeve. Ide iz mjesta u mjesto. Obraćao je muslimane na vjeru imama kojeg vodi Bog, jednog od glavnih stupova ismailitske tradicije. Isto tako usmeno tumači pojedine sure. Hasan je činio sve kako bi domaće stanovništvo pridobio za svoju stvar. U ljudima na tom zabačenom području našao je pažljive slušatelje. Nitko se nije mogao odhrvati njegovoj moći uvjeravanja. Seljani, puni ljubavi prema slobodi, uporni i ratoborni, bili su samosvjestan narod. Oduvijek su se bunili protiv državne i vjerske stege, tako i protiv sunita. Uvijek su se borili za svoju neovisnost. Nijedan ih vladar nikad nije mogao pokoriti. Teško dostupan kraj,
bio je idealno skrovište. Ondje je Hasan intenzivno tražio pogodno sjedište za sebe i svoje ljude, kao polazišnu točku za borbu protiv drugih vjerskih skupina. U srcu planinskog masiva Elbrus, Dai je napokon našao ono što je tražio. Pred njegovim se očima uzdizao Alamut, visok 2175 metara. Aluh Amut, Orlov izbor. Ime je nekoć izmislio jedan kralj kad je njegova dresirana ptica grabljevica sletjela na vrh te stijene. Vladar je odmah uočio njezin strateški povoljan položaj, te je ondje podigao tvrđavu. Hasan je poslao gore svoje ljude kako bi obratili zapovjednika te tvrđave i njegove ljude. Predložio mu je posao. Prodaj mi toliko od tvrđave koliko stane na kravlju kožu. Na čovjekovo iznenađenje, jedan od Hasanovih pristaša izrezao je kožu na uske komadiće, od kojih je napravio dugačku vrpcu. Njome su se mogle obuhvatiti vanjske zidine utvrde. Jednostavnim je trikom Ismailit zavladao čitavom utvrdom. Tako barem kaže legenda. Istina je da je utvrdu platio više od 3000 zlatnih dinara. Posao je sklopio Hasan, a novac je dao dobrotvor. Malo pomalo Dai je zavladao širokim planinskim područjem. Posvuda je širio poruku pravednosti. Ubrzo je lukavi strateg izgradio vrlo pouzdanu infrastrukturu. Zahvaljujući razrađenoj metodi komuniciranja, saveznici su se mogli bez problema sporazumijevati čak i na velikim udaljenostima. S različitih su mjesta slali neku vrstu Morzeovih znakova pomoću svjetlosnih signala. To je bio vrlo koristan sustav za rano dojavljivanje opasnosti. Uskoro je i Ismailitski borac za slobodu imao 70 utvrda. Neke je osvojio, neke je kupio ili ih se domogao lukavstvom. Visoko gore na sjeveru Perzije nastala je država u državi. Jedinstvena mreža istomišljenika, a vodio ju je vjerski vođa s političkim ambicijama. Njegova želja da sve Ismailite u zemlji pridobije za vlastitu stvar sve se više bližila svom cilju. Samo u savezu ta proganjana otpadnička skupina može reagirati na stalne neprijateljske napade. Od sjevera prema jugu, od zapada prema istoku, u svim ismailitskim zajednicama Hasanova ruka sad nudi zaštitu. Odnedavno su se za Alamut počeli zanimati znanstvenici. Takozvanu donju utvrdu nekoliko mjeseci na godinu istražuje skupina arheologa iz Teherana. Ovdje su se nekoć nalazile radionice i pomoćne prostorije. Pod vodstvom doktorice Hamide Čubak, to je prvo istraživanje tog povijesnog mjesta koje financira država. Znanstvenici na svjetlo dana izvlače nalaze iz različitih razdoblja. Uz glinene predmete otkrili su i brončane posude, ukrase od teškog željeza, masivne željezne ogrlice i mnogo kovanica. Novac nosi pečat Alamuta. Važan dokaz za postojanje autonomne države u Hasanovo vrijeme. Znanstvenici su već oslobodili tadašnji put do gornje tvrđave na hrbtu stijene. Dosadašnji su nam nalazi iznimno važni. Među njima ima mnogo kovanica, komadića opeke i keramičkih pločica. Potječu iz doba Selđuka i Hasana ibn al-Sabaka. Sve upućuje na raskošnu arhitekturu koja je bila dostojna velikoga vjerskog vođe. Ostatak je stanovništva pak živio znatno skromnije. Samo je malo zidina na vrhu preživjelo mongolska razaranja.
Duboko u kamenju nalazi se glavni dio ruševina, ostaci prostorija. Vanjske su zidove Hasanovi arhitekti spretno prekrili ciglom. U to je vrijeme ta utvrda sigurno pružala vrlo impresivan prizor. Gore je živjelo samo oko 200 muškaraca. Seljaci u dolini brinuli su se za svakodnevnu opskrbu stanovnika utvrde, i to dobrovoljno. Kao obraćeni Ismailiti više nisu htjeli raditi za svoje feudalne gospodare, nego su radije opskrbljivali svoje nove zaštitnike. Hasan je pak štitio te ljude. Pod njegovim suvodstvom cvale poljoprivreda i trgovina. Zajednica koja se i u slučaju opasnosti držala zajedno. Na kraju plodne ravnice, oko 34 km udaljeno od Alamuta, vjerska je skupina posjedovala još jedno strateško mjesto. I ono je, kao i glavna utvrda, bilo smješteno vrlo visoko i bilo je gotovo neosvojivo. Utvrda Lamasar. Britanska putnica Freya Stark tijekom svoje ekspedicije 1931. nacrtala je plan te utvrde. Ta je utvrda Mongolima u 13. stoljeću pružala žestok otpor, ali ih na posljedku nije mogla zaustaviti. Te ruševine još čekaju da ih arheolozi iz Teherana temeljito istraže. Idućih bi se desetljeća sve utvrde iz Hasanova vremena trebale znanstveno dokumentirati i vrednovati. Lamasar je imao vrlo veliku stratešku važnost. Ta je utvrda izgrađena još prije Hasana. Odigrala je važnu ulogu kao vojna baza. Kad je neka neprijateljska vojska htjela napasti područje Alamuta, brzo su o tome obavijestili utvrdu. Pružala je otpor i spriječavala da neprijatelj sa zapada napadne sjedište. Brojnim su kanalima stanovnici dovodili izvorsku vodu iz planina iza debelih zidova. Kao skupljališta za dragocjenu vodu služile su velike cisterne. To su bile zalihe u slučaju opsade. Arheolozi su dosad zabilježili 16 spremnika. No obično su muškarci dnevnu količinu vode dopremali dizalima na ručni pogon iz obližnje rijeke. Iz Alamuta Hasan je uspješno upravljao sudbinom svoje zajednice nadahnut svakodnevnim proučavanjem Kurana i drugih filozofskih tekstova. Poznata je njegova bogata biblioteka koju je uredio u velikoj prostoriji. U mirnoj osami radio na ostvarenju idealne države. Države koja je slobodna od Seldžuka i Sunita. U udaljenoj Samari, sjeverno od Bagdada, još i danas impresionira džamija sunitskog kalifa iz dinastije Abasida. Plemena koje je u Hasanovim očima bilo odgovorno za propast ispravnog islama i čiju je zajednicu svim sredstvima želio uništiti. Moćnici su u svojim raskošnim palačama uživali u luksuzu. Vladali su nepotizam i korupcija. U Bagdadu, sjedištu vlasti, etablirale su se vjerske škole. U svetim su dvoranama mudri ljudi podučavali teologiju i pravo prema zasadama vladajuće vjerske skupine. Ondje se razvijala sunitska dogma, u kojoj su šijite, osobito Ismailite, prikazivali kao otpadnike i neprijatelje islama. Milijuni su svezaka punili goleme biblioteke glavnog grada, knjige o matematičkim pitanjima, književna djela iz različitih stoljeća i medicinske rasprave činili su stalan inventar tih obrazovnih ustanova. Bagdad se pretvarao u vrhunsko znanstveno središte. Iako je na čelu države službeno bio kalif, on je zapravo bio samo marioneta u rukama Seldžuka, svojih bliskih saveznika. Turski je narod oko 1000. godine prihvatio Muhamedovu vjeru i tijekom nekoliko desetljeća zaposjeo velike dijelove Perzije i Mezopotamije. Ti su stranci postupno stjecali politički i vojni utjecaj.
Budući da su bili samozvani zaštitnici kalifa, bez njih se više nije moglo. Njihovu vođi, sultanu, nije promaknulo što se kuha u sjevernom planinskom području pod Hasanovom vlašću. Uskoro se vojska uputila prema Alamutu, kako bi uništila to gnjezdo otpora. Unatoč svojoj nadmoći, osvajači nisu postigli uspjeh. Hasan je spremao osvetu. Znao je da iza tog napada stoji njegov zakleti neprijatelj, sultanov vezir. Navečer je Daj okupio svoje pristaše, fidaje, mladiće koji su ga slijepo slušali, koji su bili spremni žrtvovati život za zajedničke interese. Odluka je donesena. Odabrani je znao kakva ga sudbina čeka, kakav mu zadatak daje gospodar. Vezir mora umrijeti. Hasanov prvi atentat u ime vjere. Ujutro 16. listopada 1092. u malenom mjestu u Perziji, vjesnik smrti iz Alamuta čeka svoju žrtvu, maskiran u prosjaka. 80-godišnji Nizam al-Mulk ne sluti nikakvu opasnost. Visoki dužnosnik upravo dolazi s važnog sastanka. Poznati čovjek koji je za života mnogo toga učinio za zemlju. Neznanac se slobodno približava pod izlikom da veziru mora dati neku peticiju. Na prvi pogled ta molba ne izaziva nikakvu sumnju. Uz riječi u ime Allaha primi pozdrave od Hasana ibn al-Sabaha, ubojstvo je počinjeno. Tim je ubojstvom vođa Ismailita odmah postao slavan i ozloglašen. Imena počinitelja i žrtava navodno su urezana u spomen ploče. Navodno ih je bilo na stotine, no dokazati se može tek njih 10-ak. Jedno se mora jasno reći. Umrijeti za obranu vlastite vjere sigurno je plemenita i pravedna stvar. No ubiti za nju nije. Mora se razlikovati reakcija na nasilje kako bi se zaštitilo samog sebe od ubijanja u ime vjere. Isfahan, grad u južnoj Perziji na rubu pustinje. Grad palača, vrtova i džamija. U to je vrijeme on bio sjedište seldžučke vlasti, te središte velike ismailitske zajednice. Njihovi su pripadnici živjeli uz pripadnike drugih vjerskih skupina, šijite i sunite. Društvo u kojem je neprestano rastao jaz između elite i običnog naroda. Prije svega su se niži društveni slojevi poput zanatlija i nadničara osjećali sigurnima u ismailitskoj zajednici. Naime, Daj im je pomagao u svim životnim situacijama i zauzimao se za njihove interese. Sklonište je bila gotovo nepobjediva utvrda ispred ulaza u grad. Nekadašnju vojarnicu Seldžuka Daj je osvojio na prepad. Stalno je dolazilo do pogroma. Sultanovi su vojnici neprestano napadali. Odmetničku su skupinu protjerivali zbog njihova pobunjeničkog ponašanja prema vlasti i drukčijeg tumačenja Kurana. U to je vrijeme mnogo spisa završilo u plamenu i zauvijek nestalo. Odgovor na te okrutne akcije stigao je iz Alamuta. Postupak je uvijek išao prema istom modelu. Hasan je poslao jednog od svojih fidaja na put bez povratka. Kad bi stigao na odredište, dobrovoljac se najprije morao neprimjećen ubaciti među lokalno stanovništvo. Često bi prošli mjeseci dok nije obavio zadatak koji je uvijek bio umorstvo neke ključne osobe na neprijateljskoj strani. Među narodom, koji ništa nije slutio, živio je neprimjetno, poput terorista u stranoj okolini. Pozornost mu je bila potpuno usmjerena na ključni trenutak.
Omiljeno mjesto zločina tada su bila vjerska središta, osobito tijekom molitve petkom. U povijesti je ostao zapisan atentat u džamiji u Isfahanu, prekrasnom umjetničkom dijelu od opeke. Ondje je 1101. umoren najviši muftija u gradu. Napadač je bodež uvijek zabijao s prijeda i pritom bi uzviknuo ime nalogodavca, Hasana ibn al-Sabaha. Tvrdnja da je gospodar Alamuta mladiće prisiljavao da ubijaju njegovo ime potječe iz legendi. Isto kao i bajka da je napadao nasumce. Njegovi su pristaše dobivali vrlo precizne upute. Civili nikad nisu bili na meti, nego isključivo politički dužnosnici. Ali Hasan je svoje pristaše uvjeravao da nada u pravedniji svijet opravdava sva sredstva. Oni su djelovali upravo prema tom načelu. Znanstvenici imaju manje podataka o svakodnevnom životu u utvrdi. Sigurno je da su postojala čvrsta pravila koji su se svi morali pridržavati. Nije bilo iznimaka i nitko nije mogao računati na popuštanje i blagost. Bio je strog. Bez obzira na to radilo se o prijatelju ili neprijatelju. Znamo da je čak dao pogubiti vlastitog sina, jer je mladić navodno pio vino. Bio je strog, vodio je asketski život i imao je izniman dar za organizaciju. Bio je izvrstan znanstvenik, obrazovan čovjek koji se snalazio na svim područjima, čak i u astronomiji. Čak je 2 puta napustio utvrdu kako bi promatrao zvijezde. Prema narodnoj predaji, to su bila jedina 2 izleta tijekom 34 godine njegove vladavine na Alamutu. Većinu je vremena taj samotnjak provodio u svojoj radnoj sobi i laboratoriju, izoliran od vanjskog svijeta. Priče kažu da se posvetio proizvodnji prirodnih lijekova i da je isprobavao različite recepture. Stoga je taj alkemičar iz svih krajeva Perzije naručivao najegzotičnije bilje. Kao stručnjak poznavao je imena i djelovanje različitih ljekovitih sredstava. Sigurno je poznavao i biljke s opojnim djelovanjem, droge koje je navodno redovito davao svojim pristašama. To je glasina koja je usko povezana s njim i njegovom organizacijom, a održala se stoljećima i u srednjovjekovnoj Europi poticala na različite maštarije. Sigurno je da je Hasan vrlo precizno slijedio svoju političku viziju. Kako bi se uspješno borio protiv vladajućih, trebao je vrlo razgranatu mrežu saveznika, pa i izvan granica svoje zemlje. Stoga je 1102. poslao izaslanike u daleku Siriju, kako bi ondje uspostavio svoje novo središte moći. Naime, i ondje je oduvijek postojala ismailitska zajednica. Izaslanici su najprije otputovali u Alepo, na sjeveru zemlje. Visoko nad gradom uzdizala se impozantna citadela, daleko vidljiv simbol. Iza debelih zidina živio je moćni emir Ridvan. Vladao je tim važnim trgovačkim središtem i bližom okolicom. No, Sirija je bila u krizi. Država se raspala na malene gradove države. Sukobima između plemenskih vođa nije bilo kraja. Ni krvavi ratovi nisu bili rijetkost. Hasanovi su ljudi Ridvanu ponudili pomoć u borbi protiv njegovih protivnika. To je zajedništvo emiru donijelo veliku političku prednost, koja je ojačala njegovu moć. Za uzvrat je došljacima dopustio da u Alepu šire svoju propagandu. I u Siriji taj je savez zauzimao utvrde kako bi odande ciljano obraćao narod na svoju vjeru.
Divlji se planinski kraj činio idealnim za tu svrhu. Ondje su Hasanovi ljudi pokušali pobuniti seljake protiv sunitskih vladara. No prošla su 3 desetljeća dok se Ismailiti nisu ondje udomaćili. Tek su oko 1132. godine od jednog muslimanskog veleposjednika mogli kupiti utvrdu Kadmus. Zatim su došli i drugi. Strategija koja se već dokazala u Perziji i u Siriji je naišla na uspjeh. Asasini, kako se danas nazivaju, upadali su, utaborili se i napadali. Na važnim su točkama postavljali jake jedinice. Najveći su napad izveli na najpoznatiju križarsku utvrdu, Krak de Chevalier, u Masjafu. Tu su utvrdu, koja se danas nalazi usred grada, oteli bogatom guverneru. Njezina su moćnika otjerali i od utvrde učinili svoje glavno sjedište. Trenutačno arheolozi istražuju veliko područje kako bi vremenski odredili pojedine faze naseljavanja. Prvobitna građevina nekadašnje utvrde potječe iz 7. stoljeća. Inženjeri modernim uređajima mjere svaki četvorni metar tog zdanja, kako bi utvrdili različitost stilova i materijala. Samo će rekonstrukcija bizantske arhitekture potrajati još godinama. Tek će tada arheolozi početi proučavati srednjovjekovne ostatke. To je veliki zadatak koji guta goleme količine novca. Najpoznatiji stanovnik Masjafa bio je Sinan Rašid al-Din. U europskim je izvorima poznat kao Stari s planine. 1164. godine preuzeo je vodstvo nad Asasinima. U Alamutu ga je odgojio jedan od Hasanovih nasljednika, a Ismailite u Siriji uspješno je vodio 30 godina. Uz njega su vezane mnoge legende, koje su u znatnoj mjeri pridonijele lošem glasu te zajednice. Navodno je svoje ljude pretvarao u neuračunljive ubojice. Također se govorilo da je mladiće prisiljavao da ignoriraju neka pravila Kurana. Prema narodnoj predaji, pod njegovom je vlašću cvao teror. Među vladarima se počeo širiti strah. Nitko nije znao kad će i gdje Sinan idući put napasti. Njegovi su napadači ulazili i u spavaonice. Hodali su tako tiho da se uopće nisu mogli čuti. Nisu uvijek donosili smrt. Katkad samo topli kruh ili bodež. Stavili bi ih uz jastuk. To je bilo posljednje upozorenje. Bilo je sigurno da se ne može pobjeći ako to Stari s planine želi. So it was really a principality. It was a Bila je to prava država. state with a number of Malena država s više raspršenih teritorija, s dobrom organizacijom i s ciljem da obavi određenu misiju. with a very strong sense of the mission, and the mission really was not just to A ona se assassinate nije sastojala samo od umorstava nekih neprijatelja, kako to žele prikazati europski kroničari. Zadatak te države bio je da se osigura egzistencija malene, ugrožene zajednice u neprijateljski nastrojenoj okolini. I to što je bolje moguće. Utvrda Krak de Chevalier, nedaleko od Masjafa. Golema utvrda, koja je gotovo 2 stoljeća bila nepobjedivo sjedište križara. Neko su se vrijeme Ismailiti zajedno sa svojom europskom braćom po oružju borili za istu stvar, i to protiv sunitskih vladara. S jedne su strane, kao partneri, razmjenjivali tajne podatke i međusobno trgovali. S druge su pak strane Asasini kršćanskim ratnicima morali plaćati danak u zamjenu za zaštitu. U osobito povjerljivim razgovorima, katkad je čak osobno sudjelovao i sam Sinan. Sirijski je daje vrlo rano spoznao prednosti tog zajedništva. Rijetko je koji njegov bodež završio u križaru. Naime, taktika da se eliminacijom neke ključne osobe onesposobi neprijatelj u ovom slučaju nije funkcionirala. Na mjesto umorenoga odmah bi sljedeći dan došao netko drugi.
كل الأشياء الجديدة اللي بتحصل معنا. No upravo su kršćani na Orijentu asasine okrivljavali za stotine umorstava. Iako su oni sami u svakoj bitci žrtvovali na tisuće ljudskih života u ime vjere. At most some 4 or 5 European figures and maybe Ismailiti su ubili najviše 4 do 5 Europljana i oko 30 muslimana. By the Ismailis, but another intention here was for them to intimidate. Htjeli su zastrašiti svoje protivnike, koji su bili znatno nadmoćniji i koji su imali velike vojske. Ismailitima su tako pripisana brojna ubojstva koja uopće nisu počinili, ali to im je u neku ruku i odgovaralo. Od njihove moguće nadmoći strahovali su i hrabri vojskovođe poput Saladina, junaka mnogih legendi. Sultan, novi sunitski junak, došao je kako bi europske ratnike otjerao iz zemlje. Tijekom borbe za Alepo, Sinan je poslao svoje pristaše. No napad na velikog sultana iz Egipta nije uspio. Njegovi su ljudi na vrijeme otkrili napadače i ubili ih. Za osvetu, Saladin je opkolio Masjaf, utvrdu asasina, ali se morao povući neobavljena posla. Zvijezda tajnog saveza u Siriji zauvijek se ugasila tek 1273. godine. Nije imao izgleda protiv utjecaja i nadmoći kalifa i njihovih vojski. Ismailitska se zajednica više nije mogla braniti. I Alamut u dalekoj Perziji bližio se svojoj propasti. Ondje su 1256. godine Mongoli zapečatili sudbinu te ozloglašene organizacije. Poput uragana, horde konjanika s istoka harale su zemlju. Ismailitske su utvrde pružale žestok otpor. Tek su nakon 3 godine Kanovi vojnici mogli zauzeti njihovo glavno sjedište visoko u planinama. Takvih razaranja do tada nije bilo. Golema je vatra potpuno uništila velike dijelove utvrde. Izgorjela je dragocjena biblioteka. Potpuno je propalo životno djelo Hasana ibn al-Sabaha, osim nekoliko knjiga. Spasio ih je Džuveini, tajnik mongolskog osvajača. Taj je sunit dobio dopuštenje da ponese izbor prikupljenih spisa. Među njima je bila i Hasanova autobiografija. U Alamutskoj biblioteci Džuveini pronašao vrlo važne izvore o životu zajednice. Na osnovi njih napisao je svoju povijest Ismailita. Nalazi se u privitku njegove poznate kronike o mongolskim osvajanjima. Njegovi negativni opisi Hasana više su od 800 godina određivali sliku Ismailita na Orijentu. U Europi je svjetski putnik Marko Polo učvrstio dojam o zlom životu asasina. Minijature iz njegova putopisa Knjiga čuda predstavljaju rajski vrt staroga s planine na vrlo slikovit način. Među ostalim piše: gospodar je Fidaje uspavljivao opojnim napitkom. Ponovno su se probudili u egzotičnom vrtu, kako bi ondje, okruženi lijepim djevojkama, nekoliko dana punim plućima uživali u životu. No, nema nikakvih znanstvenih dokaza, niti ikakvih drugih izvora o postojanju takvih perivoja, ni u Siriji, ni u Persiji. Ni u arapskoj literaturi nema nikakvih dokaza o tome da su se članovi tajnog saveza drogirali. Marco Polo je najzaslužniji da su legende o asasinima došle u Europu. Ono što smo sad otkrili kao čistu fikciju
Tada se uzimalo zdravo za gotovo. Smatralo se točnim opisom tajnih učenja i običaja te zajednice. Tek su se početkom 20. stoljeća u Indiji pojavili prvi ismailitski originalni rukopisi. Za stručnjake to je bila prava sreća. Danas prvi put možemo sustavno skupiti sve materijale o Ismailitima na arapskom, perzijskom i drugim jezicima. Želimo osigurati znanstveno vrijednovanje tih materijala. Tako ćemo ispričati priču o Ismailitima na osnovi autentičnih izvora. Sigurno ćemo tako ispraviti iskrivljenu sliku iz prošlosti. Usred Londona, u otmjenoj četvrti Kensington, nalazi se jedan od centara ismailitske zajednice u Europi. Moderna je zgrada simbol naprednih promišljanja i tradicije bogate vjerske zajednice. Mjesto na kojem se vjernici mogu susresti sa svojom prošlošću i budućnošću. Sve nadzire Aga Khan, 49. imam. $15 milijuna Ismailita diljem svijeta pod paskom je izravnoga Muhamedovog nasljednika. U listopadu 1957. Aga Khan je stupio na tu dužnost. Tada je baš navršio 20 godina. Od tada taj spretni diplomat s harvardskom diplomom iz islamske povijesti uspješno brani interese svojih štićenika, bilo u gospodarstvu, religiji, umjetnosti ili znanosti. On se zauzima za različite projekte širom svijeta, bilo u kontaktu sa slavnim osobama poput Nelsona Mandele ili na radnom sastanku s nepoznatim arhitektima. Dodjela nagrada, koju je sam uveo, isto je dio od njegove svakodnevice, kao i otvorenje škole u dalekom Kirgistanu. Taj je građanin svijeta financirao njezinu gradnju i pokrivat će troškove njezina održavanja. Ne samo djeca, nego i studenti mogu se koristiti njegovim poticajnim sredstvima. Dosad je imam već osnovao brojne ustanove. Sve to plaća najveća nedržavna humanitarna organizacija na svijetu, Aga Khan Network Development. Većina institucija u nazivu nosi njegovo ime, kao znak zajednici. Osnovu za taj golemi imetak postavio je njegov djed. Obilježavajući 60 godina službe, 1946. godine, izvagao se tako da je svoju težinu izrazio u dijamantima. Tada je imao čak 111 kilograma. Novac za kupnju dijamanata darovali su Ismailiti. Dao je 10% tog novca za pomoć siromašnijima u zajednici, kao što je nalagao stari običaj. Ismailiti danas više ne žele vlastitu državu, no žele se društveno angažirati. U toj zajednici je vrlo izražena društvena svijest islama. Dolazi do izražaja u brojnim projektima u obrazovanju, kulturi i pomoći zemljama u razvoju. U univerzalnim vrijednostima koje se tiču života u cjelini, svih ljudi, bez obzira bili oni muslimani, ismailiti ili nešto drugo. Masjaf, nekadašnja utvrda Asasina, nasljeđe i teret ismailitske prošlosti. To mjesto je važan dio njihove povijesti. Vrijeme kad su bili ujedinjeni u vlastitoj državi. Osobito pošto je nakon svoje propasti ta muslimanska odmetnička skupina izgubila svoju domovinu i živi rasuta po svijetu. Istodobno je srednjovjekovni tajni savez ostavio mračnu sliku koja živi još i danas. Over the last 2 to 3 years, with the kinds of images that we have seen. Prošle 2-3 godine, otkad stalno gledamo prizore nasilnih islamista, novinari i neki upitni znanstvenici nastoje povlačiti paralele.
to create analogies between the behavior of these Ponašanje tih extremists. ekstremista povezuje se s Ismailitima u prošlosti. Moglo bi se reći da je tako ponovno oživio mit o asasinima i njihovoj organizaciji. Ubojstvo iz zasjede nije otkriće asasina. No, nitko ga nije tako sustavno i dugo prakticirao kao posebnu vrstu ratovanja kao Hasan ibn al-Sabah i njegovi nasljednici. Cjelokupan je broj žrtava koje idu na račun tajnog saveza zanemariv u odnosu na mase koje inače pogibaju u jednoj jedinoj bici. Ni druge skupine, ni islamske ni kršćanske, nisu zazirale od ratova i atentata. Vjesnici smrti iz Alamuta nikad nisu napadali male, obične ljude, nego samo vladare i državne dužnosnike. Njihov je cilj bio mozak, a ne ruka neprijatelja. To je jedna istina. No postoji i ona druga, u koju sigurno vjeruje većina muslimana. Za ubojstvo i samoubojstvo nema mjesta u pravu, tradiciji i svakodnevici islama. To vrijedi za prošlost, isto kao i za sadašnjost. Odabrao Đelo Hadžiselimović, prevela Inja Skender-Libhardt, tonski obradio Tomislav Lukičić, spikeri Miljenko Kokot, Helena Knezić i Ivan Kojundžić. Obrada Hrvatska radiotelevizija.